Da li će čovjek biti nagrađen ako hala ali novčani dug nekome koje preselju? Definitivno će biti nagrađen. Znači imamo osoba je dužna, umrla je. Da li ćemo mi biti nagrađeni ako halalimo tom insanu dug koji nam je dužan? Allah najbolje zna da ćemo biti, ako Bog da, nagrađeni. <kuh>